da, a ona žice sliječu ptice. A na čovjeka ne, ali ako se opusti, možda se i koja spusti. Na žice sliječu ptice, a na čovjeka ne, ali ako se opusti, možda se i koja spusti. Al čovjek psuje, pička materina, kletve teške kuje. Iz tlake, iz tiske, samo frcaju iskre. I ne može da se opusti. Oh, mom, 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 no. I ne može da se opusti.